hrvatski osjećaj vlastitog identiteta nacije ne postoji bez srpskog elementa. Ne po brojnosti samo, koja je bila značajna, ona je u jednom trenutku bila četvrtina u početkom stoljeća i tako dalje. Pa poslije iz znanih razloga nije bilo. Ali kako ćete vi narod Nikole Tesle zvati manjinom? Iz koje to pozicije superiornosti gledaš nekoga dolje ko te formira u svakom i kojim se dičeš i s pravom se dičeš? Zagreb, glavne, najpoznatije zgrade, tu su se radili srpski industrijalci, bogati ljudi prije Drugog svjetskog rata i tako dalje. Kad pogledate, to sam govorio, Mirogoj kao jedno od najljepših groblja u Europu, kad pogledate do kad sežu ti spomenici srpskih građana u Zagrebu, utjecaj individualaca, individua na kulturu, pa to je nezamislivo. Pa hrvatsko kazalište nema da nije došla trupa iz Srbije. A kojim jezikom se govori u Hrvatskoj? Pa Vukovim jezikom. Vukovim jezikom, koji nije proveo Vuk Karadžić, nego njegovi apostoli, Tomo Maretić i Broz, hrvatski jezikoslovci. Znači, ti odvajaš na manjinu onoga s kojim si zajedno kodificirao jezik kojim percipiraš realnost. Realnosti nema bez jezika, ona se artikulira bilo koji, realno sa velikim i malim r, filozofski pojam, nema bez jezika, a ti govoriš, ti misliš, kako ti to smanjuješ na manjinu, pa tebe nema bez toga dijela.